nestati. Ako i dalje boli, znači da je u pitanju nepravilan položaj i da trebate pokušati ponovo. Možete ohladiti bradavicu ledom. Tako ćete učiniti manje osjetljivom na bol. Ako je jedna bradavica jače oštećena, podoj počnite na drugoj strani i kad dijete počne mirnije sisati, prebacite ga na oštećenu. Mijenjajte položaj djeteta. Što više mijenjate mjesta na kojima dijete intenzivno siše, to će oštećenja prije proći. Izbjegavajte jastučiće za mlijeko i preuske grudnjake. Samo ako vam dobro ide ručno izdajanje i možete lako i redovito izdajati veće količine mlijeka, možete zbog ragada poštedjeti jednu dojku od dojenja kroz dan ili dva. Ako se naprotiv ne možete temeljito izdajati, bolje je da ovoj metodi ne pribjegavate, zbog opasnosti od začepljenja i upale dojke. Iako se šeširići vrlo često preporučuju kod oštećenih bradavica, oni nisu dobro rješenje i bolje ih izbjegavati jer mogu dodatno oštetiti bradavice i ometati protok mlijeka. Onog trena kada vaše dijete počne sisati, stimulacijom bradavice se u vašem tijelu pokrenu procesi važni za dojenje. Istovremeno se luče hormon prolaktin, odgovoran za proizvodnju mlijeka, i hormon oksitocin. On kod dojenja ima jako važnu ulogu. Uzrokuje da se dojka stegne iznutra i istiskuje mlijeko van. To se dogodi oko pola minute nakon početka sisanja i naziva se refleks otpuštanja mlijeka ili let down. Dio majke ga može osjetiti kao lagano stezanje unutar dojke, a nekim majkama je tako jak da im mlijeko samo štrca iz bradavice u nekoliko tankih mlazova. Druge majke ga neće osjetiti ni vidjeti, ali ono što sigurno mogu vidjeti je promjena u djetetovu sisanju. Od početnog neujednačenog sisanja pretvori se u potpuno ujednačen slijed. Sisaj, gutljaj. Sisaj, gutljaj. Pri čemu se može čuti kako dijete guta i vidjeti kako mu se pomiče koža na sljepočnicama i oko ušiju. Kaže se da dijete aktivno guta i za to vrijeme pojede najviše mlijeka. Refleks otpuštanja mlijeka je jako važan jer bez njega dijete ne može izvući dovoljno mlijeka iz dojke. Zato provjerite da se on pojavljuje kod dovoljnog broja podoja u danu. Hormon oksitocin je sramežljiv hormon, osjetljiv na vaš stres i nemir. Imate li problema s otpuštanjem mlijeka, pokušajte se opustiti i stvoriti mirnu atmosferu za vrijeme dojenja. To, na primjer, mogu biti tuširanje, čitanje ili vježbe disanja. Od stresa mlijeko ne može nestati, ono je sigurno u dojci, samo u nekim slučajevima malo teže ide van. Ako vam se učini da vaše dijete jede halapljivo i zagrcava se tijekom dojenja, vjerojatno je problem u prejakom refleksu otpuštanja mlijeka. Iz majčine dojke mlijeko štrca u jakom mlazu i dijete se mora boriti s njim. Pritom se može nagutati puno zraka i plakati za vrijeme i nakon podoja. Taj problem može se riješiti na 3 načina. Položaj pri dojenju treba biti takav da je djetetova glava iznad dojke kako bi višak mlijeka iscurio negdje drugdje, a ne u djetetova usta. Druga stvar koju majka može učiniti je da najjači mlaz mlijeka izdoji, pa tek onda djetetu stavi dojku u usta. Treća stvar koja može pomoći je hranjenje na istoj dojci kroz 3 do 4 sata kako bi dijete pojelo više stražnjeg, masnijeg mlijeka koje je manjeg volumena i teče u slabijem mlazu. Nakon nekoliko minuta aktivnog gutanja mlaz mlijeka oslabi. Neka djeca tada polakše i mirnije nastave sisati. Druga djeca tada čak i prestanu sisati te zaspu. Duljina cijelog podoja može jako varirati. Možda će vaše dijete redovito zaspati već nakon 5 minuta dojenja, čim je pojelo glavninu obroka u brzom i jakom gutanju. Možda je vaše dijete tako da voli dugo uživati i polako jesti, pa će se podoj produljiti na 20 ili čak 40 minuta. Oboje je sasvim u redu. Rijetki su slučajevi kad dijete siše točno onoliko koliki je prosjek, 15 minuta.
Trajanje dojenja ne možemo ograničiti na 10 minuta na jednoj dojci, 10 minuta na drugoj dojci, nego moramo gledati potrebe djeteta, jer ono i na početku svoga života, dakle kad se neposredno nakon što se rodi ima drugačiju potrebu nego prvog dana, drugog dana, trećeg dana ili u razdobljima gladi koji se pojavljuju svakih nekoliko tjedana u tome procesu dojenja. Kada dijete počne sisati, iz dojke izlazi prvo ili prednje mlijeko koje je rjeđe i vodenastije. Pogotovo ljeti djeca vole češće posisati samo to prvo mlijeko kako bi utažila žeđ. Pri kraju podoja iz dojke izlazi takozvano zadnje ili stražnje mlijeko koje je gušće, masnije i hranjivije. Ovo masno mlijeko važno je za rast i razvoj djeteta, stoga je važno da ono što potpunije isprazni dojku. U jednom podoju najčešće se djetetu daje jedna dojka, no to ne mora uvijek biti pravilo. Ispusti li dijete nakon sisanja dojku i zadovoljno je, a vama se čini da ju je ispraznilo, ne trebate mu nuditi drugu dojku. U sljedećem podoju ponudite mu drugu dojku. Možda će se pojaviti period kad je u jednoj dojci premalo mlijeka za podoj. Ako dijete nakon dojenja na jednoj dojci nije zadovoljno, podoj možete nastaviti na drugoj dojci. Sljedeći podoj svakako započnite na drugoj dojci koja je manje ispražnjena. Isto tako može se pojaviti period kada je jedna dojka previše za jedan podoj. Čini li vam se da dojka nije dovoljno ispražnjena u tom podoju, u sljedećem podoju možete djetetu ponovno dati istu dojku kako bi je ispraznilo i došlo do masnijeg i hranjivijeg mlijeka. Ako dijete jede često, ali vrlo kratko, možda će čak kroz 2 do 3 sata biti potrebno davati istu dojku. Za takvo balansiranje treba će vam malo prakse i improvizacija. Majčino mlijeko je lako probavljivo, stoga dojenčad često jede. To je normalno i zdravo. Dijete treba hraniti na zahtjev, to jest omogućiti mu slobodno dojenje. Prema suvremenim preporukama ne ograničavamo više niti dužinu trajanja podoja, niti učestalost. Znači, sad se zagovara dojenje na zahtjev djeteta, to je kad i koliko dugo dijete traži. Ne može se vremenski to ograničiti, niti se mogu neke preporuke davati, iako nažalost se stvara takav dojam time što se donosi dijete svaka 3 do 4 sata majci u rodilištu, ali kakve koristi ima od toga ako je dijete pospano i spava ili ako je tek malo prije jelo. Tako da dijete se probudi kad je gladno, najbolje zna kad mu treba jesti i koliko treba jesti. Ali isto tako djeca često sišu, pogotovo pred kraj podoje zbog osjećaja sigurnosti, zbog želje da budu blizu mame, zbog te nenutritivne potrebe. I to je sasvim normalno i potrebno djetetu i ne treba to ograničavati, a kamoli zabranjivati. Dijete je na početku prilično pasivno i ono spava 20 sati na dan i majci daje do znanja da ga treba dojiti samo nekim vrlo blagim znakovima koji su kao nekakvo vrpoljenje, kao da se malo dijete pomakne koji puta, neki puta samo trepne očicama ili pomakne ručicama i majka u biti mora, kad nije sigurna da li hoće ili neće staviti dijete na prsa, uvijek ga je bolje pokušati staviti na prsa nego ga ne stavljati na prsa. Prema tome mame moraju biti spremne da će podojiti svoje dijete na zahtjev djeteta, a da to ne znači da je to mlijeko loše, jer je prošlo samo recimo sat vremena od zadnjeg obroka. Dijete ne pojede za svaki obrok istu količinu mlijeka. Želudac djeteta je pri rođenju vrlo malen, iz obroka u obrok on se širi, pa će se i ti razmaci između obroka proširiti. Slobodno često dojite i nosite svoje dijete. Ne morate se brinuti da ćete ga razmaziti. Djeca se u prvoj godini života najbolje razvijaju upravo uz puno dodira i kontakta s vama, a dojenje pruža izvrstan poticaj svim djetetovim osjetilima. Vrlo često će biti loš savjet dat mami da se bebica može ostaviti da neko vrijeme plače, pa da će vjerojatno iza toga zaspati ili da beba normalno plače. Mame moraju znati da ne, da je to već zadnja faza poziva djeteta da se nešto dešava što nije u redu. Prema tome, nikad ne možete vi malu bebicu razmazati.
gdje možete samo pomoć da prebrodi neku tegobicu koja je možda za nas pogodna. Ne gledajte na sat. Nemojte čekati da zaplače. To je posljednji znak gladi. Tada ćete ga teže namjestiti na dojku i oboje ćete biti nervozniji. Dojenjem na zahtjev osigurat ćete da se u vašim dojkama stvara upravo onoliko mlijeka koliko djetetu treba. Hormon prolaktin je odgovoran za proizvodnju mlijeka. Neovisan je o stresu, umoru, o tome što jedete ili pijete. Luči se svaki puta kada dijete siše. Dakle, ovisan je samo o učestalosti sisanja. Što više dijete siše, proizvodi se i više mlijeka i obrnuto. Što dijete manje siše, to je manje poticaja vašem tijelu da proizvodi mlijeko. Zbog toga se može reći da vaše dijete samo sebi osigurava onoliko mlijeka koliko mu treba. To jest, mlijeko se stvara isključivo prema principu ponude i potražnje. Što su dojke praznije, to se brže mlijeko u njima stvara. Što su dojke punije, usporava se proizvodnja mlijeka. Velika je zabluda da odgađanje podoja i čekanje da se u dojkama skupi mlijeko vodi k boljem hranjenju djeteta. Upravo suprotno. Takva taktika već kroz dan ili dva dovodi do smanjenja proizvodnje mlijeka. Osim toga, prepunjene dojke mogu dovesti do začepljenja mliječnih kanalića i upale dojke. Nikako nemojte ostavljati prepunjene i tvrde dojke. Osjećate li nelagodu zbog prepunjenja, vrijeme je da ponudite djetetu dojiti da izvuče mlijeko ili se izdojite dok dojke malo omekšaju. Plačljivo ili nervozno dijete najprije ćete smiriti na dojci, čak i ako je malo prije sisalo. Broj podoja u prvom mjesecu trebao bi biti 8 do 12 u 24 sata, no može biti i više od toga. Majke čak imaju dojam da im je dijete stalno na dojci. To je vrlo uobičajeno. Većina djece prođe bar poneki period u životu kada izrazito često doji, skoro neprestano. Pokušajte se u takvim danima samo opustiti, biti što više uz dijete i zajedno se odmarati i dojiti. Takve faze neće trajati dugo, a u njima će dijete pojesti dovoljnu količinu mlijeka ili samo sebi čak povećati proizvodnju mlijeka. Noću takvo često dojenje može biti naporno. Tada je najlakše spavati zajedno s djetetom u krevetu i ne premotavati ga ako nije pokakano, kako ga ne biste razbudili. Slobodno zaspite zajedno s njim na kraju podoja. Također je praktično ako možete privući djetetov krevetić sasvim u svoj i maknuti ogradicu krevetića s te strane da se ne morate dizati kada trebate uzeti dijete. Trudnica očekuje od nekakvog svog djeteta da i ono što pročita u velikom broju literature, to je određeni sati spavanja koje dijete ima, određeni sati kad se hrani, sve je nešto izmjereno, sve mora zadovoljavati nekakve granice, okvire. I vi kad imate dijete koje njega uopće ne zanima koliko je sati, je li jelo prije pola sata ili prije 3 sata, je li noć ili dan ili slično, onda dobijete mamu koja postane isfrustrirana jer prvo nema dijete po knjigama, drugo misli da ona nešto griješi i to je zamka koja zašto moje dijete jede svako sat vremena, a ne svako 3 kako piše u knjigama. Šta ja radim pogrešno? Je li moje mlijeko kvalitetno? Je li s njim sve u redu? Najveća zamka meni se čini da su nekakva nerealna očekivanja. Postoje djeca koju bi trebalo poticati na dojenje. Djeca s novorođenačkom žuticom puno spavaju i njih ćete možda morati buditi kako bi imala minimalan broj podoja u danu. Postoje i djeca koja su lijeni sisači. Doje